Na visini velikoj, iznad strmog brega, smjestilo se selo skriveno od snijega. Kakve to mjesto kom se nogi dive, to je snježna dolina gdje paturci žive. A tu je djed Božnjak, kojega djeca vole, pismo mu pišu i za darove mole. Snježna dolina svoje stanovnike ima, to su mali patuljci, dragi nama svima. Čime se patuljci bave, želite li znati? Izrađuju darove i djeci će ih dati. Yeah.
Patuljci uistinu vrijedno rade, poklone umataju i hrpe grade, i čajem i keksima se slade. Svi žarko žele baš ove noći, s djedom Božićnjakom u avanturu poći. Svađa i graja, ko će s djedom mići, na mnoga mjesta valja izići. Ja želim s djedom poklone nositi. Ti imaš posla, idi travu kositi. Na mene je red ove godine. Ako ja ne pođem, pomagači smo pravi, to već svatko zna. A mjesto vas poći ću ja. Put već dobro poznam, tako mi brade. A mene djedica već dugo znade. Niste vi neki tamo ni bili, dobre su djeci mali patuljci mili. Polako mi malo, mudra mi glava. Ja ću na vas poći, prilika sam prava. Sad svi skupa na posao krenite, radionicu našu odmah pospremite. Yeah.
da svanu ovaj božićni dan. Onaj patuljak još i tek sniva. Daj, ne vidiš što se tu zbiva. Probudi se, mali, ne tremaj više.